Tek narod koji se obnavlja zaslužuje da živi u povijesti. Riječi su istaknutog književnika Vitomira Lukića, koji je proročki rekao 23. prosinca 1990. godine na obnoviteljskoj skupštini Hrvatskog kulturnog društva Napredak iz Bugojna, o kojemu govorimo u večerašnjoj emisiji Sitan kamen do kamena. Hvala Isusu i Marija, dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, u još jednoj emisiji o tradicijskoj kulturi Sitan kamen do kamena govorimo o kulturnim tradicijama Hrvata iz Bugojna. Gosti večerašnje emisije su profesorica Dubravka Vukadin, predsjednica Hrvatskog kulturnog društva Napredak podružnica Bugojno i gospodin Zdravko Antunović, voditelj folklorne skupine ovoga društva. Profesorice Dubravka, dobrodošli na valove Radio Postaje Mir Međugorje. Bolje vas našla. Jeste li kad bili gosti našeg radija do sada? Prvi put i evo izuzetno počašćena da ću imati prostora da predstavim Bugojno, da predstavim našu podružnicu Napredak, naše sekcije. Hvala lijepo na pozivu, evo na raspolaganju. Hvala vama, evo za početak sam našao par informacija o samom gradu Bugojnu koji se prostire na 366 četvornih kilometara površine, nalazi se u Skopaljskoj kotlini na 569 metara nadmorske visine u području gornjeg toka rijeke Vrbasa. Jesam ja ovo dobro pronašao informacije? Možete vi malo predstaviti detaljnije gdje se nalazi grad i kako grad izgleda, kako grad živi? Bugojno u središnjoj Bosni. Teško je sad meni osobno rođenoj Bugojanki reći, dakle ovdje sam se i rodila i živjela i osnovnu školu i gimnaziju. Studirala u Sarajevu, vratila se tu, provela evo svoj cijeli životni vijek i kad vratim Bugojno unazad 50, 70, 100 godina moram napraviti uvijek paralelu predratnog Bugojna i Bugojna danas. Dakle, sve ova nemila događanja na našim prostorima naravno da su ostavili trag. Od nekadašnjeg sjecišta gospodarstvenog, industrijski jakoga, u bivšoj Jugoslaviji općina koja je bila na druga na listi po budžetu, dakle po stanovniku, danas reći ću odrazi rata su vidljivi, ali definitivno ako se uporedi sa ostalima ja mogu ipak reći Bugojno i dalje živi, pokušava i gospodarstvo upotpuniti i unaprijediti i evo u svim ovim silnim previranjima i u tranzicijskom periodu Bugojno je malen grad, općina sa 42 tisuće stanovnika, grad je negdje oko 25 ili 6. Paralelno mogu samo evo za poređenje, ako smo prije rata imali 17 tisuća zaposlenih, skoro 6 tisuća učenika, danas je taj broj oko 6 tisuća svega zaposlenih, dakle one velike industrije, vojne Slavka Rodića, drvne industrije, tvornice kože i obuće, danas sam mali obris i mali tragovi. Taj presjek, ali s druge strane, ja mogu reći stanovništvo Bugojna danas je također doživjelo taj migracijski proces i dan danas se događa, nažalost, od bivših 16 tisuća i nešto malo više žitelja Hrvata, dakle danas je po, ajmo reći, nekim neslužbenim negdje između 2 i 2,5 tisuće. Naravno da to utječe i na kompletan rad i život stanovnika i rad podružnice Napredak, znači ostali smo bez velikog dijela i članova, i a da ne govorim o populaciji i o današnjem trendu iseljavanja, dakle koji nije samo zakačio Bugojno, nego reći ću evo cijelu jugoistočnu Europu i to se odrazilo i ovdje. Hrvati katolici u Bugojnu su već dolaskom Austro-Ugarske 1878. godine dobili određenu razinu nacionalne i vjerske slobode, pa su tada započeli kulturno uzdizanje te istovremeno izgradnju župne crkve.
To su nekakvi službeni počeci razvoja kulturnih događanja, odnosno službene kulture u gradu Bugojnu. Kada je nastao Hrvatsko kulturno društvo Napredak u Bugojnu? Hrvatsko kulturno društvo Napredak je utemeljeno 1906. Sada ako kažem da postojimo već 115 godina, to je u svakom slučaju podatak koji vrijedi. Podružnica je djelovala u razdobljima od 1906. do negdje 49. U nekakvim prekidima, dakle nekontinuirano, ali 1949. prestaje s radom, kada je i sva kulturno-umjetnička društva s nacionalnim predznakom. Rad podružnice Bugojno je obnovljen 23. prosinca 1990. I tim povodom mi smo 2007. izdali monografiju koja nosi naslov S napretkom kroz stoljeće 1906. do 2006. u kojoj je vjerodostojno i zbilja faktografski sažeto svih 100 godina od nastanka pa kroz cijelo stoljeće, od borbe za opstanak do ustrajnosti u vječitoj težnji u očuvanju naše kulturne baštine. Ali kultura u Bugojnu nikada nije stala u ovom razdoblju. Ne, time se možemo pohvaliti. Dakle, Napredak, podružnica Napredak doprinosi znakovito i značajno sa svojim nastupima, djelovanjem. U Bugojnu postoji tradicija, dakle taj kulturni slijed je nešto što žitelji Bugojna imaju u sebi. Kulturno-sportski centar radi izuzetno dobro. Ja ću reći da su evo upravo završene lutkarsko bijenale, folklorni ansambl koji djeluje pri kulturno-sportskom centru je star skoro 70 godina. Festival Fedra, najjači i na bivšim prostorima, i danas slobodno možemo reći, amaterskih malih kazališnih scena, znakovit i dan danas radi, sad nemam točno broja, ali sigurno to su sve institucije koje rade preko 60 godina. Pri kulturno-sportskom centru postoji također mala sekcija, jedno eko pozorište pod vodstvom Sanje Krnjajić koja okuplja djecu. Dakle, Bugojno ima i radi i djeluje, a da ne govorim od ne samo gostovanja kazališnih predstava, koncerata, od ozbiljne do dakle, različitih žanrova glazbenih. U Bugojnu se zbilja može naći. Nisam pristalica onoga koji zna kuditi i kritizirati i reći ništa se ne događa, da pače, uvijek se nešto događa. U Bugojnu nema sezone od bugojanskog proljeća do jeseni u zimu, dakle svaki put imamo nešto, nešto se nudi. Bilo je i bugojansko ljeto sa raznolikom ponudom i sa raznim događanjima da je svatko sebi mogao nešto naći i pronaći ako je bio voljan. Neću srebro, neću zlato, ni bogatstvo tvojim zvjetom, hoću samo da me ljubiš ti. Neću mjesec, neću zvijezde, niti sunce da me krije, Boga neba želim sjat. Ti si srebro, bogatstvo kojeg nema, mog života smisao si ti. Budi moja sjajna zvijezda, dio neba koji nema, vječnosti mi svoje. Meni trebaš ti, češnja duga.
Upravo smo čuli jednu lijepu pjesmu koju je izvela ženska vokalna skupina, odnosno pjevački ženski ansambal vašega društva. Možete li nastaviti vašu priču o vašim članovima, o vašem članstvu, društvu, sekcijama i svemu ostalom što krasi vaše društvo? Pri Napretku djeluje nekoliko sekcija. A ja ću reći, i djelovalo je i djeluje, jer je u međuvremenu došlo i do promjena, neke su prestale s radom iz opravdanih razloga, ali ima i oni koji su i dan danas evo na našoj sceni. Prije svega tu je tamburaški sastav Zlatne žice, njih ćete čuti, također imate snimak, folklorni ansambl Napredak, orkestar limene glazbe, Puhački orkestar koji je nažalost prestao s radom, mala glazbena radionica s podukama, s podukom gitare, klavira i harmonike, ženski vokalni ansambl koga se upravo spomenuo, Napredak. Zatim djelovala je jedno vrijeme izvorna muška i ženska skupina. Dakle, nažalost, posljednjih godina zbog tehničkih problema, reći tako, nemogućnosti prvo plaćanja voditelja, mješoviti pjevački zbor Tomislav je kroz nekoliko godina djelovao. Puno članova se, evo, sa žaljem kažem, je se osulo, puno je pomrlo, zbor, mješoviti pjevački zbor ne djeluje više. Također, orkestar limene glazbe je prestao sa radom, opet mogu reći razlog 2014. Dakle, utemeljen 2004. neki desetak godina sa preko 20 nastupa pod vodstvom i ravnanjem profesora Josipa Popovića je prestao zbog ospanje djece. To je bio razlog, da tako kažem. Folklorni ansambl ću ostaviti za kraj, ali na prvom mjestu bi trebalo spomenuti tamburaški sastav Zlatne žice. On je utemeljen 2003. pod ravnanjem profesora Berislava Đikića i u proteklih, evo do prošle godine, negdje do 20. To je otprilike 17 godina, je zbilja ostavio veliki trag, ne samo u podružnici, ali je napravio preko 60 nastupa, ne samo u Bugojnu, jer su uvijek nastupali na svim manifestacijama, dakle, koje su obilježavale na razini grada od dana općine Bugojno do obilježavanja dana neovisnosti, do 25. studenog i ostalo. Dakle, mi smo uvijek bili tu i prisutni. Tamburaški sastav Zlatne žice je bio ispred Napretka, naše ogledalo, da tako kažem. Oprostite, Dubravka, može li jedno pitanje vezano za tamburaše i tamburašku glazbu općenito u ovom vašem kraju? Zanimljivo je da je ona vrlo rano došla tu kao tradicijsko glazbalo tambura u središnju Bosnu. Imate li neke podatke kad su uopće bili prve nekakve skupine koje su svirale tamburašku glazbu? Imaju podaci. Dok je Napredak djelovao, dakle, i to između dva svjetska rata, postao je pri Napretku tamburaški orkestar. A tamburaški sastav, kad ste me potegli ovako, to sam mislila poslije naznačiti, odlaskom u mirovinu nastavnika Berislava Đikića je nastavio dalje s radom. Meni je izuzetno za spomenuti jednu činjenicu da današnje voditeljice Monika Žulj i Gabriela Vidović vode tamburašku sekciju, okupljaju već ih, mislim da ih je oko 30-ak, naše studentice, Napretkove stipendistice, koje uz neku malu, ajmo reći, skromnu naknadu vikendom odvajaju svoje vrijeme i dalje rade i vježbaju. A potekle su iz Napretkove tamburaške sekcije, iz Napretkove glazbene škole. Dakle, danas nastavljaju, evo, i djecu okupljaju i taj snimak koji sam ja poslala je upravo s njihove jedne probe. Da, čujemo ga cijelo vrijeme tijekom evo, ove emisije. Ja nemam, dakle, podlazi, ne mogu čuti, ali evo, da, u podlazi emisije slušatelji naši čuju kako svira vaš tamburaški orkestar, a da, značajno je spomenuti i vašu suradnju sa crkvom u Bugojnu. Svakako, jesmo, imali ste potporu, vjerujem, cijelo vrijeme u našim fratrima. Jesmo, od Framirka, Frajanka, do župnika poslije Zorana i evo današnjeg našeg Bugojanca, fra Hrvoje Radića.
napretku su uvijek otvorene, kako ću reći, otvorena vrata župnog ureda, suradnja je izuzetna. Kad sam spomenula fra Hrvoju Rača, reću i ovo je jedan izuzetna gesta. Sad prilikom izgradnje, odnosno renoviranja naše nove kazališne i kino dvorane u Hrvatskom domu, predviđen je jedan muzejski postav, stalni muzejski postav. Dakle, brinemo se da sve naše što je nastalo na ovim prostorima zadnjih 100 godina, evo da se ogradim, nastojimo da se sačuva, da se ne baci, da ne samo od zaborava, nego da se ima šta i pokazati. S tim ciljem smo otkupili i zbirku pokojne Stane Marić, jedine, ja ću reći, naivca na ovim prostorima, koja je napravila krasnu postavu od 16-17 raznih situacija, događanja, od pečenja rakije, komanja kukuruza, kolinja i tako dalje. Dakle, u originalnim većinama, to je uglavnom u materijalu karton i stiroporišta već, to se sad čuva zahvaljujući dobroj volji župnog ureda i župnika je na čuvanju u župnom uredu, a poslije ćemo stručno, kad se oformi taj muzejski prostor, onda to staviti kao stalni muzejski postav. Evo, župni ured davao je u doba kad smo imali problema s grijanjem, davali su prostor za vježbanje i folklornom ansamblu. Tamburaši su se, kako ću reći, začeli zahvaljujući Framirku i puno članova je iz toga njegovog sastava došlo na kraju danas da smo i zadnjih evo 15 godina da se djeluje pri napretku, a kad po potrebi uskaču onda i u crkvu zajedno sa framašima i tako dalje. Mi bi grozdi srca moga puni vina Boga, a on neće doću je matku. Boku mora, boku neba, kamen cvita kad ga gleda, a di neću ja.
njega je duša suva. I dalje smo na valovima radio postaje Mir Međugorje u emisiji Sitan kamen do kamena, koju ovoga puta posvećujemo tradicijama Hrvata iz Bugojna. Drago nam je da na vezi još uvijek imamo dragu profesorcu Dubravku Vukadin, koja je nositeljica svih kulturnih aktivnosti u ovom kraju. Pa evo, čast nam je da nam možete nastaviti predstavljati sve ono što vi radite. Što se događa s domom, kako ste vratili dom i koje su vaše aktivnosti u njemu? Može, prije nego što krenem s tim, ja sam još u ovome sekcijama spomenula izvornu žensku, mušku, izvornu žensku i mušku skupinu, koja je ipak imala nekoliko znakovitih nastupa, danas ne djeluju. Ženski vokalni ansambl Napredak, dakle čiji su snimci upravo u studiju, je utemeljen 1999. pa do 2013. vodila je časna sestra Marijanić, nastavila Ladica Tabaković Vukadin, pokojna nažalost, a od listopada 2014. pod ravnanjem nastavnice Samire Mrđanić. Imali smo izuzetne nastupe, ne samo u Bugojnu, nego spomenuću Sanski most između ostaloga, gdje smo bili na nekoliko godina zaredom gosti Sedmice mira. Tako da smo imali tako krasnih susreta i nastupa. Znakovit je nastup naše Klape u Jajcu na manifestaciji Lijepom našom. U Sarajevu na smotrama, evo, kao članice UHKUD-a smo bili na svim smotrama koje je organizirao UHKUD. Dakle, na svim smotrama sigurno ostavili dubok trag, a stručnost nastavnice Samire Mrđanić je neprikosnovena. Nama bila čast da nas takva osoba može uopće voditi. Trenutno smo u stanju, ja bih rekla, stand up, neko mirovanje, ali vjerujem da ćemo se nastaviti dalje raditi. Naših tih sigurno, ne znam koliko mogu reći, 30-ak nastupa nisu baš otišli u zaborav. Napretkove sekcije u posljednjih ovih 10-ak godina su imale do 200 nastupa. Drugo što još tomu treba nadodati, da smo mi bili domaćni i ugostili do sada preko 60 izvođača, ne samo iz bugojanskog kraja, iz raznih krajeva Bosne i Hercegovine, nego i Hrvatske. Nama su bili gosti i opereta Ljekarnik iz Zagreba, kazalište Zagreba, Klape Intrade, Klapa kulturnog društva, Filip Dević iz Splita, bio nam je Džiboni, 2019. posljednji nastup, dakle prije ovoga doba korone, napravila je Amira Medunjanin. Dakle, trag koji se, evo kako ću reći, jedna nit, jedna žica sigurno vuče u zadnjih 20 godina. Osim koncerata, dakle priredbi za djecu, za pučkoškolce, prva osnovna škola Jaklić redovito svoje priredbe radila kod nas u zgradi. Radili smo likovne izložbe, promocije knjiga, nastupe velikih imena, dakle kod nas se promovirali i Jović i Nenad Ivanković i profesor Tomac pokojni i tako dalje. I uz naše sve ovo, ja ću još spomenuti manifestacije koje nas obilježavaju, su pokladni karnevali koji se, tu riječ nisam baš ljubitelj, nekakav brend smo Bugojna postali, jer od 2017. redovito održavamo pokladni karneval. Dakle, manifestaciju koju stvarno, evo kažem, Bugojno, ne samo Naprednik, nego i Bugojno, vlast Bugojna pronosi diljem svijeta. Posebno, dakle, ću doći sada, evo mislim da Svedren započeo rad doma u zgradi Hrvatskog doma. Mogu li s tim nastaviti? Naravno, to je jedna posebna epizoda svakako u radu ovoga vrijednoga društva i zanimljivo je to kako ste imali svoj prostor još tako davno i onda su ga nacionalizirali, ponovno ste ga uspjeli vratiti i sad on
predstavlja jedan poseban simbol svim Hrvatima u ovom kraju, jer ipak je tu hrvatski identitet očuvan kroz kulturu. Jest. Zgrada Hrvatskog doma. Dakle, mi smo jedna od podružnica koja je, ja bih rekla, sretnih podružnica, koja ima svoj prostor. U velikoj obitelji Napretkovoj, dakle, koju čine preko 60 podružnica, puno ih imaju problema upravo s tim što su negdje u najmu ili u tuđem prostoru, a zgrada Hrvatskog doma je u, ja neću reći u vlasništvu Napretka, ali općinskom odlukom data je Napretku na korištenje. Kad sam mi to rekla, reći ću da imamo izuzetnu suradnju s općinom, da imamo redovitu potporu, da se ne znam šta događa u Napretku. Načelnik, aktualni načelnik općine, profesor Hasan Ajkunić je uvijek otvorenog srca, raširenih ruku, prihvaća redovito pokroviteljstva, materijalno podupiru. Mi smo jedna i od podružnica koja smo na redovitom budžetu, dakle u budžetu općinskom, sa sredstva koja dobijemo su nedostatna sigurno, ali evo dobijemo nešto. Imamo potporu, surađujemo izuzetno, zgrada Hrvatskog doma je data na korištenje i u zgradi se radi domaćinski i pristupa se i sam, ne samo djelovanju, jer zgrada ko zgrada, zidovi nisu zidovi, razumijete, ali zidove čine i sad okoliš kako izgleda, zgrada je u centru Bugojna, uređena, dakle vodi se računa i uz potporu, ja ću poslije još spomenuti, donacija dobrih ljudi, ljudi koji sebe ne štede, dakle i općine i Federalnog ministarstva kulture i Kantonalnog ministarstva kulture, a na prvom mjestu ću staviti Vladu Republike Hrvatske, odnosno Državni ured za pomoć Hrvatima izvan Republike Hrvatske. Sredstva koja se doniraju se vide da se ugrađuju u zgradu. Danas je zgrada ljepotica. Ja ne mogu da ne spomenem ime našeg velikog dobrotvora, dakle čovjeka koji je ponio tu titulu zahvaljujući svojim radom, djelovanjem i nesebičnom pomoću. Pokojni Ante Grlić Radman, čovjek ovoga kraja, rođeni Bugojanac, da nije tih donacija, da nije slobodnog vremena i ljudi u upravnom odboru, zahvaljujući profesorci Luciji Pavlović, pokojnoj, njenoj čvrstoj ruci, puno je se tih problema prošlo. Moja zaleđina, moja potpora su članovi moga odbora. Sama ne mogu ništa bez kolegice Irene Ćosić, tajnika Ratka Kolovrata, članova Vande Havranek i Martina Dankića, malo bi toga napravilo. A posebno ovdje drugo naglašavam, logistički, tako ću reći, logistički tim na čelu sa tehničkom tajnicom Sanjom Ivić Čutura, našim domarom Nikolom Miličevićem i našom spremačicom Brankom Šistov. Zahvaljujući tom timu, danas Napredak može slobodno otvoriti vrata, primiti ne znam koju delegaciju, ne znam kojeg gosta, ne znam kojeg dobronamjernika. I s ponosom reći, ovdje mi stolujemo i ovim upravljamo, a svi volonterski. Još te sanjam, još mi ne daš mira.
vratit ćemo se sad svakako našem razgovoru o onom što je jako važno za Hrvate u ovom području, a to je tradicija, kulturna tradicija, odnosno folklorni ansambl koji evo dugi niz godina djeluje u okviru ovoga društva. Što je glavni prioritet vašeg folklornog ansambla i koliko članova imate, kako se to radi? Čujem da ste imali folklorni. Neko dobro putovanje i tako. Da, da. Folklorni ansambl, sekcija folklornog ansambla je no, najbrojnija. Naša ideja kad je se krenulo s tim je bio da napravimo dvije skupine. Folklorni ansambl starih, odraslih i dječji. Nažalost, sa tim odraslim nije baš sve išlo kako treba. Slab je odaziv bio, a voditelj Zdravko Antunović koji volonterski radi to je osoba koja to očigledno radi s ljubavlju. Toliko vremena, toliko proba, toliko nastupa, nije to jednostavno preuzeti na sebe. Dakle, i dan danas djeluje dječji folklorni ansambl koji je do sada imao sigurno preko 60 nastupa na svim regionalnim smotrama, dakle unutar našeg kantona, na, ne samo dakle u Bugojnu, nego i izvan Bugojna, izvan Bosne i Hercegovine i u Republici Hrvatskoj. Posljednje, mi smo još uvijek pod tim dojmom, je bilo prije 15. dana, 11. 12. rujna, na 50. smotri dječjih Vinkovačkih jeseni. Nastup koji je sigurno bio, uvijek čovjek sebe gleda i misli da ima bolji, naravno da ima bolji, ovo je amaterizam, ali kad smo vidjeli i ostali i čuli i ostali, onda smo stvarno, ja sam prva rekla, možemo dići glavu, možemo se nositi rame uz rame. Dakle, jesu to djeca, ali djeca koja to rade baš, baš s ljubavlju, odvajaju slobodno vrijeme i evo, rade marljivo i kad treba nastupiti ime i šta pokazati. Mi smo napravili nešto nošnji, u međuvremenu je se dogodilo da su i djeca izrasla. Sad nam je sljedeći korak da pokušamo da napravimo možda još postav neke druge nošnje pa da oni koreografiju rade ne samo Bugojna nego evo, ne znam reći ću. I motivirani Vinkovačke jesenje su posebna čast. Mi smo bili jedini predstavnici iz Bosne i Hercegovine. Dakle, predstavili Bugojno, predstavili našu podružnicu, a to zahvaljujući UHKUD-u. Jel, UHKUD nas je, kako ću reći... Delegirao na... Delegirao, evo ga, bravo Vedrane. Tako je, tako je. Draga Dubravka, evo za sami kraj razgovora želim da još nešto poručite iz Bugojna našim slušateljima, jer čeka nas još jedan dio emisije o kojem ćemo govoriti upravo sa Zdravkom Antunovićem, vašim voditeljem folklornog ansambla. Rado, ja ću završiti sa Hrvatskim domom. Mi smo u fazi jednog velikog projekta. Radi se rekonstrukcija i obnova kazališne kinodvorane. Projekt koji je osmislio arhitekt Zdenko Antunović. Prva faza je, najprljavijih radovi su gotovi, završeni. Naš je zamisao 2025. je 100 obljetnica zgrade Hrvatskog doma. I sad radimo nešto, dakle, projekt koji je sigurno vrijedan spomena. Drugo, ovo mi je prilika da se zahvalim opet do predsjednici Ireni Ćosić, njenom mužu Leonu Ćosiću, stručnom timu koji radi sve volonterski nadzore, projekte, troškovnike. A moja poruka, hvala svim slušateljima evo, koji će odvojiti vrijeme, ja ih opet ovom prilikom pozdravljam, pozdravljam svoje Bugojance, pozdravljam članove svih sekcija. Puno sreće i prvo zdravlja, evo, pa da radimo i nastavimo suradnju kako smo i do sada imali. Hvala vam. Ću reći malo više. Eto. Hvala vam, lijep pozdrav Bugojno. Hvala, živjeli. Ej, grlo moje, sitno pocikuje. Yeah.
Kao što sam i najavio u prvom dijelu razgovora sa gospođom profesoricom Dubravkom Vukadin, predsjednicom društva iz Bugojna, sada razgovaramo sa našim drugim gostom, to je voditelj folklorne skupine, odnosno folklornog ansambla ovoga društva, sa gospodinom Zdravkom Antunovićem. Zdravko, dobrodošao na valove radio postaje Mir Međugorje. Moje poštovanje, bolje vas našao. Evo, srdačno vas pozdravljam iz Bugojna, danas lijepog, malo oblačnog, ali opet sunca ima. Dobro, sunce je u srcima ljudi, to je važno, evo sad nam dolaze i neka malo drugačija vremena od onih ljetnih i dobro je da se izmjenjuju različita godišnja doba. A kakvo je stanje u Bugojnu sa mladima, koliko imate mladih u vašim sekcijama? Evo ovako, ja ću prvo od prilike reći, naša mlada sekcija, folklorna sekcija, osnovana je 7.3.2012. godine. Mi smo mlado društvo, jednostavno kako su ove nedaće bile ratne i tako je da je ta naša omladina i otišla, ali ja kad sam se vratio tu 99. godine, ja sam odmah razmišljao da bi mogli početi nešto, ali nisu bili uvjeti u početku, pošto znate da je iz Bugojna izbjeglo negdje oko 16 do 17 tisuća Hrvata, pa mi nismo imali toliko mogućnosti i da napravimo nešto u našem gradu. Ali eto, stekla se ta vremena na neki možda 10-12 godina poslije i mi smo tako osnovali to malo društvo naše. U početku naše to društvo je imalo negdje oko, na mojoj prvoj probi kad smo mi osnovali to, na mojoj prvoj probi bilo 28 članova, ono, igrača ili eventualno plesača, kako mi to kažemo. I te godine 2012. smo uspjeli to i osnovati i jednostavno imati prvi taj nastup koji smo odradili za božićni koncert 21.12.2012. godine. Kakva je tradicija Bugojna? Bugojno je varošica, pripadaju li plesovi varoškoj tradiciji ili seoskoj tradiciji? Kakva je vaša tradicija? Pa otprilike naše Bugojno više seoskoj tradiciji pripada, jednostavno ono je kao mlad grad, jednostavno se počelo razvijati tek poslije onoga rata kad je vojna industrija došla u Bugojno i nemamo mi nešto vele što se tiče tradicije Hrvata u Bugojnu, nešto ono samo što je zadržano po selima. A što se tiče grada, jednostavno i tu je skroz bilo zapostavljeno, jer znate kako u ono doba vojna industrija dolazi i onda sve ide su tvornice, uopće se zapostavlja se tradicija što se tiče našeg naroda. A gdje ste vi učili tradiciju? Gdje ste imali priliku spoznati te stvari? Od koga ste učili? Jel su li to stare neke bake po selima ili kako je to izgledalo? Upravo tako. Ja ovo sve što sam zavolio i što volim dan danas sam ja od svojih roditelja. Moji roditelji su sa sela, stvari moj dida je došao iz Zagore Dalmatinske, tamo iza Biokova, jednostavno tu se našao s mojom bakom i onda je u mene tata rođen ovdje na selu u mom malom mjestu Durlje, mama je iz susjednog jednog sela tu Vrbanja i ono sve tradicije što smo ja mogu da naučiti, to sam učio svoji. Jer moja kuća je bila, u mene tata svirao harmoniku, ono, za svoju dušu, jednostavno i naša je kuća bila ta gdje se vršila prela i jednostavno kao igranke, one što su se pravile prija, kao današnje, eto, kao rećemo, disko. I to je bilo u našoj kući i od tada sam ja to zavolio i jednostavno to me uvijek vuklo da ja ili da pjevam, ali nikako mi nije bilo da sviram. I to mi je jedna od bila želja najveća, ali nikako ja to nisam uspio, to mi je žao u životu. A šta je se sviralo od instrumenata prije ovih što upadaju u područje folklora, tambure, ili su to bile neka svirale, ili što je bilo od tih instrumenata? Da. U nas su najviše bile zastupljene što se tiče, bile kao ona tambura, obična tambura, Ne ni kao gitara, ni kao tamburica, već tambura kao možda današnji brač ili nešto tako. I bile su frule.
one frule kao ili napravljene dvojnice ili tako nešto, i to smo najviše, a ono koliko se moglo vidjeti po ovom stanovništvu, svirala se ona usna harmonikica. Jer nije bilo, harmonika nije u nas taj tradicionalni naš instrument, jednostavno više se sviralo na usnoj harmonici i onda tako smo mi predstavljali tako te svoje krajeve. A kažem, mi smo mladi, što se tiče toga i neku tradiciju, nešto nemamo to. A šargija je li se svirala po selima? U Bugojnu ne. U Bugojnu možda u nekim dijelovima gore prema Novom Travniku, gore Pećine, Grgići i ta naselja gore Zijameta, da su oni više, a ovaj vamo dio dole prema Vrbasu ili Vrbaske doline, kako mi zovemo Skopaljska dolina, ja nisam baš onaj osjetio da je šargija bila, a iako mene privlači i šargija i tamburica i diple i sve to. Eto. Što ste uspjeli očuvati od običaja ovih što ste baštinili kao mladi, što ste uspjeli sada sačuvati i prenijeti na nove generacije? Pa evo, upravo sam ja na tome putu da jednostavno da se ne zaboravi ovi naši običaje što se tiče prela i što se tiče komanja kukuruza, i jednostavno kad je jesen, kad je pšenica već sazrila, i mi u tome dijelu jednostavno imamo te svoje kao običaje za komanje kukuruza i napravimo tako ta prela, jednostavno druženja, da bi mogli očuvati onu tradiciju našeg, jer se u nas ovdje pjeva i bećarac, ne pjeva se ganga, pjeva se bećarac, koji jednostavno u ovom podneblju Bugojna je možda drugčiji odnosno na hercegovački bećarac ili eventualno možda bećarac slavonski i to, a mi imamo ovaj svoj dio koji tako prakticiramo. Bili ste predstavnici na Vinkovačkim jesenima. Kako vam je iskustvo bilo sada sudjelovati na ovoj velikoj manifestaciji, s obzirom da ste bili predstavnici Bosne i Hercegovine, ali i na toj manifestaciji u principu se prikaže najviše dječjih igara i običaja čitavog područja gdje Hrvati žive? Učestvovanje na Vinkovačkim dječjim igram, ja se mogu zahvaliti u Hakudu koji nas je odabrao da jednostavno predstavljamo HKD Napredak Bugojno, da predstavljamo svoju zemlju Bosnu i Hercegovinu. I iskustva koje sam ja doživio, jedno je od najljepših iskustava koje sam ja mogao, na primjer, da doživim bilo gdje na putovanjima. Sva ova putovanja koje smo mi prije imali i sve to, ali ovo što se doživi u Vinkovačkim jesenima, to je nešto izuzetno. I ono što smo mi predstavili u ovome dijelu Vinkovačkih jeseni dječji, mi smo upravo tako predstavili jedan dio, taj kao neki naši, kao i stari su igraju, a ujedno su tu i djeca. Jednostavno, mala djeca koja igraju, u nas se to kaže kao pitonjaka, ove curice male koje rasklasavaju oko pšenice i to, malo ove starije cure koje pletu, koje vezu i tako nešto. Mi smo se sad tim predstavili u Vinkovcima i mislim da smo odabrali tako taj jedan dio i nagrađeni smo sa velikim pljeskom što se tiče publike u Vinkovcima. Dragi Zdravko, hvala vam na ovom razgovoru za večerašnju emisiju Sitan kamen do kamena. Želimo vas sve skupa pozdraviti ovdje iz Međugorja u ovaj lijepi pitomi kraj gdje žive naši dragi prijatelji Hrvati i baštine svoju tradicijsku kulturu. Ako želite još nešto za kraj poručiti našim slušateljima, evo, slobodno. Još vam jedno veliko hvala i jednostavno mir i dobro neka nam bude svima redu. Živjeli mi. Hvala i vama, hvala svim slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje koji evo iz tjedna u tjedan slušaju emisiju Sitan kamen do kamena. Ovoga puta išli smo u središnju Bosnu sa našim dragim prijateljima iz Bugojna, razgovarali o njihovoj tradiciji i kulturi i razvoju kulturnog procesa koji su vladali u posljednjih stotinjak godina u ovom kraju. Večeras vas pozdravljamo iz studija Radio Postaje Mir Međugorje, tonski realizator večerašnje emisije Ivo Šego i Vedran Vidović, urednik i voditelj. Mir vam.